draga braćo misnici, draga braćo i sestre ovdje u crkvi, pred crkvom, kao i vi koji nas pratite preko elektronskih medija. Na početku čutli ste od župnika kako je današnji svetac na krštenju imao ime Ferdinand. Kad je zavjetovao se u Franjevačkom redu, tada je uzeo ime Anton. Kada je umro, tad više nije imao ta dva imena, nego svi su ga zvali svetac. Umro svetac. Tako da mu je to treće ime koje je u Padovi stekao. Zanimljivo. Čovjek iz Padove, Padovi je najmanje bio, a dobio ime Padovanski. Ljudi su mu napravili divnu baziliku koju će Pavao VI papa nazvati klinikom, bolnice za duše. Jer se tamo mnogi liječili svoje savjesti, čineći zavjete, dolazeći. Večeras u ovoj propovjedi jednostavno ću početi od onih simbola, vi ste od svetom Anti toliko puta čuli propovjedi, pa ne bih htio ponavljati sve iz njegova života, ali uzet ću neke simbole koje itekako danas s nama znače. Vi dobro znate da je 10 godina bio kod Augustinaca i tamo je posebno proučavao sveto pismo. Zato su ga nazvali škrinja zavjetna. Jer nije samo poznavao sveto pismo, nego riječ Božju je usvojio. Zato kad je on propovjedao, imao je iz čega izvaditi. Iz srca koje je bilo puno riječi Božje. I zato me ću se zaustaviti. Vi ste često puta vidjeti da slikaju svetog Antu sa Biblijom. Mi ga svi častimo, molimo. Ali nije samo to dovoljno. Potrebno je nasljedovati. Vi svi, vjerujem, u svojim kućama imate Bibliju, pa u najmanju ruku Novi Zavjet. Valjalo bi od svetog Ante naučiti kako tu riječ Božju, koju nam je Bog objavio, darovao, usvojiti. Usvojiti, doživjeti da je ona moj izvor života. I zato nasljedovati svetog Anto znači usvojiti da ga nasljedujemo upravo ljubeći riječ Božju. Ove godine je jubilej svetog Jeronima, a sveti Jeronim je rekao: ko ne pozna svetog pisma, taj ne pozna Isusa Krista. Poznavati Isusa Krista znači upravo usvojiti riječ Božju. Zato bih htio da sve vi štovatelji svetog Ante obećate mu. Od danas ću revnije posegnuti za riječu Božju. Vjerojatno će onda manje trebati aspirina za smirivanje. Jer će riječ Božja nas tješiti i hrabriti, ona je izvor života. Vi ste vidjeli da svetog Antu redovno slikaju sa malim Isusom. Bilo je to pod kraj njegova života, kad ga je jedan grof udomio, pa mu napravio na orahu kućicu da se malo skloni od naroda koji je navalio, da se može moliti. I taj grof je ugledao kako sveti Anto je pao u ekstazu, u zanos, i drži malog Isusa u rukama. Ima to svoju poruku. Svi oni koji su pomazani krštenjem, pomazani krizmom ili pomazani svetim redom, trebaju što pružiti Isusa Krista. Ako ga nemam, šta ću ga pružiti? Vi znate da mi jako puno potrošimo vremena
oko poučavanja djece u vjeronauku. Međutim, često puta to se ne uhvati srca. Zašto? Zato što temelj je izostavljen, a to daje obitelj. Ova korona je natjerala da pomalo počinju roditelji prepoznati da imaju djecu, da treba s njima razgovarati, pomalo se iznenade, vidi koliki su, nisam ni vidio da su odrasli. Pa korona sad natjerala da jedni druge prepoznamo. Malo koje puta učinila i nervozu, pa više ne znamo šta ćemo pričati jedni s drugima. Međutim, važno je da shvatimo. Gdje god su dvojica u trojica u moje ime, ja sam među njima. To je Isusova riječ, nije moja. I povjerovati da njega činimo prisutnim kad god se zajedno molimo. Dajemo Isusa da bude među nama. Činimo pretvor. Našu obitelj pretvaramo na neki način u tabernaku, jer tu Isus sad boravi. Zato drugo obećanje svetom Anti danas trebamo dati. Trebamo više držati do Isusove prisutnosti u našoj kući, u našoj obitelji. Na neki način da vjeru prenosimo srcem, ne samo naučiti na pamet, nego ono što se nauči da se živi, da se to uhvati srca i pameti, tada neće biti ovakve čudne vjere kao što se događa. Zato obećanje svetom Anti neka bude kao što si ti Isusa držao i mi ga želimo imati u srcu i obitelji. Drugo obećanje. Treće obećanje, dolazeći ovdje na Sveti Duh, Bože moj, koliko ljudi ima sa Ljiljanima. Blagoslov Ljiljana, Svetog Antu stikaju često puta sa Ljiljanima. Ljiljani su simbol čistoće. Danas volio bi vas pitati koliko se o toj čistoći govori. Ovi dana, jedan mi je svećenik rekao, kardinale, ozbiljno je, trebate progovoriti o tome. O tome se malo govori. Ljudi jednostavno ne smatraju to grijehu. Stvarno sam se zamislio. Zamislio sam se, mi tako cijenimo svetog Antu, te Ljiljane, ali što simbolizira to? Svetu čistoću? To je postala strana riječ. Prije nužda svojih 10 godina, još za vrijeme rata čini mi se, imao sam priliku obaviti jedno vjenčanje u Zagrebu, dvoje mladih Zagrepčana. Znate, ja sam mislio, to su probisvijeti ovdje, na ulici žive. Međutim, zadivio sam se. Njih dvoje kad su se upoznali, dali su zadanu riječ. Živjet ćemo čisto do vjenčanja. Mene je to tako dirnulo da tvoje mladih usred Zagreba vrednuju mladenačku čistoću. Ne žele zloupotrijebiti svoju spolnost prije braka. Kamo sreće da imamo takvu mladež koja je spremna se žrtvovati. A kako će biti spremna kad je niko ne odgaja u tome? Pogledajte, naši mediji nisu junaci koji žive čestito i suzdržano i bore se protiv strasti, nego su junaci koji oni umješno prevare, zavedu i tako dalje, da ne nabrajam. Znate i to bolje od mene, jer ja malo gledam televiziju. Međutim, ovdje bih htio baš potaknuti mlade. Predbračni odnosi su grijeh i to treba ispovjediti.
I ne može se ići na pričest s tim grijehom. Činimo svetogrđe. I to ozbiljno treba shvatiti. Mi bi htjeli blagoslov, a prokletstvo činimo. Zato je prevažno našim mladima pomoći da budu čvrsta karaktera. Kad me pitaju kako to da mi moramo tako se sladavati, da ih usporedim. Vidite, kod životinja Bog je usadio instinkt, nešto utkano u njihovu narav. A kod čovjeka, Bog je čovjeku dao slobodu, razum i volju. Da on bude gospodar svoga tijela. Ne da bude rob svojih strasti. Strasti nisu po sebi zlo, nego zlo nastaje kad se zloupotrijebi. Kad se iskorištava radi zadovoljenja strastima. Zato je potrebno. Sveti Anto, pa daj nam čistu i dostojanstvenu mladež koja će se znati spremiti dostojanstveno za brak. Kakvi programi u školski koji na neki način i tekako urušavaju moral kroz odgoj. Neka se ne uvrijede, ali to je protiv savjesti, protiv Božje zapovjedi. Drugo, danas i tekako moramo govoriti o čistoći u braku. Nije to samo za bračne drugove obaveza, nego za sve one koji su Bogu obećali. Bilo da se radi u braku, bilo da se radi u redovničkim zavjetima, bilo da se radi u svećeničkim obećanjima. Ako sam Bogu dao riječ, ne gazi je. Čovjek se za riječ drži. I zato sveti Anto, koji je bio tako veliki propovjednik, i te kako bi upozorio ovo vrijeme da dostojanstvo vrati se. Ja se pitam, kako smijemo tako olako gaziti Božji zakon? Vratiti vjernost. Kad su pitali koja je krepost svetog Ante najprisutnija, onda su njegovi suvremenici rekli ustrajnost. Biti ustrajan u vjernosti i odanosti. Muž ženi, žena mužu. Redovnici i redovnice u svojim zavjetima. Svećenici u svojim obećanjima. Moramo prestati urušavati moral ovog vremena. Pa moramo biti vjerodostojni. Biti ono što jesmo. Zato sveti Anto itekako nam treba pomoći. Začudim se da to normalno smatraju te abortivna sredstva kao što je spirala i ne smije taj ispovijedati, ne ispovijeda to. A to je abortivno sredstvo, ubija čovjeka. Ja koji sam preživio ovaj rat, strašno me pogodilo kad sam vidio toliko prolivene krvi. Ali zamislite, sada kukamo šta pandemija uradi, pobi tolke ljude. A koliko je nevine djece ubijeno? To niko ne kuka. To je normalno. I zato moramo mijenjati mentalitet. Mentalitet da budemo vjerodostojni kršćani. Kršćani znači pomazanih Boži. Svi smo mi pomazani da ovo što ste čuli evanđelju, idite, propovijedajte. Svi smo mi propovjednici. Svojim životom. Znate, ovo što izgovorimo mi s propovjedonice, to se zaboravi. Ali ono, kako se živi, to se pamti. Vi svi znate, ako se sjećate svojih roditelja, mnogo su lijepi stvari govorili vam, ali vjerojatno ste zaboravili. Ali to kakvi su bili, svi pamti. Kad dođemo na grob, da im upalimo svijeću, stavimo svijeća, u glavi nam prođe sve ono što su nam oni htjeli prosaditi u naša srca. Dakle, valja biti vjerodostojan kršćanin pomazanik.
Svi mi zapravo svjedočimo. Svjedočimo što Isusa Krista. Vjeru. To je propovjednik sveti Anto bio. Zato je i proglašen crkvenim naučiteljem. Ima jedna zgoda iz njegovog života, kažu da tamo uz obalu negdje propovjedao, pa ljudi nisu ga htjeli slušati. On se okrenuo prema moru. Kad je počeo govoriti moru, sve ribe izvirle iz mora da ga slušaju. To je poruka čovjeka. Kad glas čujete, ne budite srca tvrda. Tako molimo u psalmu. Valja taj Boži glas čuti u srcu i prihvatiti Božju riječ. Zato želim na neki način da sveti Anto, koji je itekako hrabro govorio, ima jedna zgoda iz njegova života, kad je propovjedao, narod zgrnuo da ga sluša, tam bila jedna njiva žita, narod pogazio žito, onaj gospodar zaprijetio se da će itekako napraviti zlo. Onda sveti Anto učini da se ponovo žito obnovi. Ja bih rekao, sveti Anto, pogazili smo naše vrijednosti. Učini da to žito morala obnovi se u našim dušama, u hrvatskom narodu, gdje god bio, da bude vjerodostojan. Mi se busamo povješću toliko stoljeća kršćanstva. Koji puta smo sablazani. Ne znamo držati svoje vrijednosti. Zato treba biti vjerodostojan i ustrajan. Kao što je sveti Anto bio ustrajan u svojim djelovanjima. I završit ću s jednom drugom slikom od svetog Ante. Vi svi znadete da sveti Anto je svetac kom se rado molimo kad nešto izgubimo. Kad sam bio student, tada sam bio pomalo racionalista. Pa sam mislio, šta svetog Antu gnjav za te stvari, da on ide meni tražiti moje stvari izgubljene. Međutim, jednom zgodom dogodilo se da sam jednu važnu stvar izgubio. Pa kad se svijet moli, idem se i ja pomoliti njemu. Ja se pomolim i nađem tu stvar. Da dođem pred svetog Antu, kažem, sveti Ante, oprosti mi, od danas to više neće sumnjati. Ja sam se uvjerio da mi pomažeš naći. Danas bi ja ovdje spomenuo, današnji čovjek se izgubio. Izgubio se. Sveti Anto, pomozi naći čovjeka da se on nađe kao Božje dijete, kao Božje stvorenje, kao hram Boži. Izgubili smo se. Navali ti razni ideolozi i mitolozi koji su nas zatrovali. Daj da se nađemo kao pravi kršćani. Izgubili smo se. Pogotovo dođe neprilika kakva ova pandemija. Znate, koliko god je to zaraza i teška bolest, ali kad vidim kakva je zaraza mržnja, koja hara ovim svijetom. Pandemija je mila majka. Zato, sveti Anto, daj da se nađemo, da se znademo nositi sa svim tim izazovima života. Da svjedočimo, znamo što smo, znamo tko smo, znamo svoj smisao, pa neka bude prepoznatljiv Isus Krist u našem životu. Amen.